Padre Pio je imao osobit odnos sa svojim anđelom čuvarom, ali je bio i općenito upućen u anđeoski svijet, što je vidio i čuo prilikom jedne molitve, a i kako je milost za sve nas izmolio još jedan veliki svetac, poslušat ćemo u današnjoj priči. O dođi, stvorče duše svet, pohodi duše vjernika. Hvalim Isus i Marija, ja sam Vid Milković i predstavljam YouTube kanal Stopama Padre Pija. Ovaj redovnik, kapucini čudotvorac, i danas čini mnoga čuda i zagovara nas kod Gospodina. Ako vi, član vaše obitelji ili prijatelji, trebate zagovor ovog moćnog sveca, pratite ovaj kanal, preplatite se i kliknite zvono podsjetnika. Lajkajte i podijelite naše videe vašim prijateljima i članovima obitelji. Za vas smo pripremili poseban apostolat pod nazivom Voljeno dijete Oca Pija. Apostolat je to kroz koji vam prvenstveno nudimo redovito služenje svetih misa na vaše nakane, molitvu, duhovnu podršku i zahvalne darove koji su za vas pomno birani. Kliknite na poveznicu koja se nalazi u opisu ovoga videa, koja će vas odvesti na našu web stranicu gdje je objašnjeno kako se uključiti u apostolat. Tamo pratite potrebne korake, izaberite razinu potpore i upišite svoje podatke. Padre Pio imao je izvanredne duhovne darove. Vidjeli smo to već u mnogim pričama i svjedočanstvima njegove subraće i oni koji su živjeli uz njega. Tako je jednom sveti Padre Pio bio u dubokoj molitvi. Njegova braća i samostalna čula su tajanstveni zvuk. Jedan od njih je rekao da je to zvuk zapravo bilo pjevanje u divnoj harmoniji, ali nitko nije mogao pronaći izvor pjevanja. Znali su da je Padre Pio onaj kojim će im moći dati odgovor, no odgovor ih je zaista iznenadio. Prišli su ocu Piju koji se trgnuo iz duboke molitve i rekao im: "Zašto ste svi tako iznenađeni? To su glasovi anđela koji vode duše iz čistilišta u raj." Otac Pio je bio posebno povezan s duhovnim svijetom, kako s anđelima, tako i s dušama u čistilištu. Njihova patnja ga je osobito tištila i za njih je puno molio. Očito je Padre Pio bio u stanju ne samo čuti duše, nego ih je mogao i vidjeti i u duhovnom svijetu. Ponekad mu je dan i dar da zna kakvo je vječno stanje onih koji su umrli. Govori se da je jedna udovica došla ocu Piju kako bi ga upitala gdje je sada njezin muž, koji je skončao svoj život samoubojstvom. Padre Pio je odgovorio: "On je spašen, zato što se između mosta i rijeke pokajao." Svi ovi nadnaravni darovi koje je otac Pio imao nisu bili lako breme. Noseći stigme više od 50 godina, trpio je veliku bol i nosio patnju. Na početku svećenstva Padre Pio je pisao svome duhovniku govoreći: "Već neko vrijeme osjećam potrebu da se ponudim Gospodinu kao žrtva za jadne grešnike i duše u čistilištu. Ta je želja neprestano rasla u mome srcu, a do sada to je i postala i velika strast. Prinio sam ovaj prinos Gospodinu, molići ga da na mene spusti kazne koje su pripremljene za grešnike i za duše u čistilištu." Otac Pio je naveo i razlog ovakve molitve Bogu. Želio je nositi što veću patnju, jer je ona činila Isusove boli lakšima. No nije samo otac Pio imao nadnaravne darove. Otac Pio je pripadao redu kapucina, Franjevaca, čiji je osnivač sveti Franjo Asiški. Zanimljivo je kako je sveti Franjo dobio oprost za nas od samoga Gospodina Isusa Krista. To se dogodilo u malenoj crkvi Porciunkuli. Bila je to u doba svetoga Franje, malena crkvica koja se danas nalazi unutar bazilike Svete Marije od Anđela u blizini Asiza. Na pročelju bazilike je freska koja nam priča priču o svetom Franji i susretu s Kristom i djevicom Marijom. To se zaista dogodilo jedne noći 1216. godine. Sveti Franjo je molio u crkvici Porciunkuli kada je cijelu crkvu obasjala svjetlost. Sveti Franjo iznad oltara tada je ugledao Isusa, a s desne strane njegovu svetu majku Mariju. Bili su okruženi mnoštvom anđela. Sveti Franjo se poklonio svome Gospodinu, a tada ga je Isus i Marija upitaše što želi za spasenje duša. Odmah je odgovorio: "O presveti Gospodine, iako sam bijednik i grešnik, molim te udjeli svim posjetiteljima ove crkve koji se pokaju i ispovjede oprost svih grijeha." Isus mu je odgovorio: "Mnogo tražiš, brate Franjo, ali zaslužuješ velike stvari, pa ćeš ih i imati."
Prihvaćam tvoju molbu pod uvjetom da ovaj oprost u moje ime zatražiš od moga namjesnika na zemlji. Sveti Franjo odmah je otišao do pape Honorarija III, kojih se tih dana nalazi u Peruži, i sve mu ispričao. Papa je odobrio oprost vremenitih kazni. Nakon toga upitao je svetog Franju: koliko godina oprosta tražiš? Sveti Franjo je odgovorio: sveti oče, ja ne tražim godine, nego duše. Papa Honorarije III još ga je upitao želi li ikakav dokument, no sveti Franjo mu je odvratio kako mu je njegova riječ dovoljna. Koji dan kasnije svečano je sa umbrijskim biskupima okupljenom narodu rekao: braćo moja, sve vas želim poslati u raj. Papa Siksto IV proširio je ovaj oprost 1480. na sve crkve Franjevačkog reda. Potpuni oprost od vremenitih kazni može se odnedavno dobiti i na dan Svete Marije Anđeoske u svim bazilikama, svetištima i župnim crkvama u svijetu. Osoba koja želi dobiti oprost mora ispunjavati sljedeće zahtjeve: pohoditi crkvu, izmoliti Oče naš i vjerovanje, pristupiti sakramentu pokore, pričestiti se, moliti na nakanu Svetoga Oca. Hvala Svetom Franji što nam je izmolio ovakvu veliku milost kao što je oprost od vremenitih kazni. Neka nas u borbi za naše duše i u svakom duhovnom boju prati zagovor Svetog Franje Asiškog i Svetog Padre Pija. Ako ste novi na kanalu, provjerite jeste li se preplatili i kliknite zvono podsjetnika. Nastavite gledati i slušati naše druge priče. Također na našoj web stranici, čiju poveznicu možete naći u opisu videa, možete upisati svoje molitvene nakane za sljedeću svetu misu koju će svećenik služiti na nakane Svetoga Padre Pija i vaše nakane. Oče Pio, moli za nas. In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e